Rijeka je presjecala dolinu cijelom dužinom, od sjevera prema jugu. Oko rijeke bile su nanizane kuće od drveta, u kojima su živjeli neki veseli i dobri ljudi. Ljudi su plovili rijekom u malim kanojima, lovili ribe u njoj i umivali se njenom hladnom vodom. Iznad rijeke bilo je uvijek vedro i plavo, pa se njegovo plavetnilo ogledalo u vodi. Od toga je i rijeka bila plava. U rijeci su živjele i vodene krijesnice. One su noću tako svijetlile da se činilo kako koritom umjesto vode teče rijeka užarene lave koja je osvjetljavala čitavu okolinu. Vodu iz rijeke pile su i lijepe šarene krave koje su ljudi uzgajali. U njihovim organizmima ta voda je imala čudesan učinak, tako da su krave davale čudotvorno mlijeko. Zahvaljujući tom mlijeku, ljudi u dolini nikada nisu bili bolesni. Bili su neranjivi, pisali su krasne pjesme i bili tako dobri i uvijek veseli. Jednog dana sve se promijenilo. Na brdima oko doline ljudi pronađoše mnogo nekog nepoznatog metala kojeg počeše kopati i obrađivati. Metal su topili u ogromnim pećima i onda od njega izrađivali mačeve, koplja i štitove. Peći su toliko dimile da je dim iz njih uskoro prekrio čitavo nebo iznad doline, u kojoj je zavladala tama. Bez plavog neba i rijeka je izgubila svoju divnu plavu boju. Sada se u njoj ogledalo sivo i natmureno nebo, pa je i rijeka postala siva i natmurena. I krijesnice su je napustile. Prestalo je i njeno čarobno dejstvo na krave. One su i dalje pile vodu iz rijeke, ali mlijeko koje su sada davale nije više bilo čudotvorno. Bez tog mlijeka ljudi postadoše bolešljivi, ranjivi i uvijek namršteni. Kada su napravili dovoljno oružja, spakovaše svoje stvari i napustiše dolinu. Počeše ratovati sa svojim susjedima pokušavajući tako ponovo pronaći svoj izgubljeni mir.
Čim su ljudi otišli i prestali ložiti velike peći koje su rigale crni dim, nebo iznad doline se razvedri i postade opet plavo i bistro kao što je bilo ranije. Rijeka opet poprimi plavu boju i svoje čudesno dejstvo na krave, koje ponovo počeše davati čudotvorno mlijeko. Samo što sada nije bilo nikoga ko bi pio to mlijeko. Stoga su se sve vodene krijesnice preselile iz vode na kopno i razletjele po cijelom svijetu kako bi našle nekoga ko bi se vratio u dolinu. Od tada, svake noći, posebno za vrelih ljetnih večeri, mogu se vidjeti čitavi rojevi krijesnica koje svijetle i traže ljude koje bi odveli tamo gdje lijepe šarene krave daju čudotvorno mlijeko, od kojeg onaj koga pije postaje neranjiv, dobar i uvijek lijepo raspoložen.